Ovo je jubilarna 50. smotra narodne glazbe i plesa Puštine koja se ukorijenila u Barbanu od 1994. godine. Ona će okupiti izvođače južnog dijela Istre, 6 kulturno-umjetničkih društava, od kojih jedno iz zajednice Talijana Galižana, Armando Capolicchio, i pojedince, svirače i pjevače s područja Puštinje. Očekujemo oko 170 izvođača. Smotra će se održati 2. srpnja, već tradicionalno prve subote u srpnju, u Barbanu s početkom u 20 sati, a o 19 sati moći ćete pogledati izložbu istarskih domaćih proizvoda. Pa i evo, ove godine jedan uvod u sve ovo bilo je obilježavanje visoke obljetnice djelovanja Kuda Barban, koje je jedno i od organizatora ove smotre, i prije toga bilo je i susret domaćih pjesnika Beside u jatu, povodom kojeg je opet izdana zbirka tih stručni žiri pjesama. Se promijenio od ove godine, te je on u sastavu Josip Pino Knapić kao predsjednik, Nevija Kožljan i Ivona Orlić kao članice, te zamjenski član Zoran Karlić. Oni će ocjenjivati izvođače sa 4 lokalne smotre, te najbolje će predstavljati se na 51. smotri narodne glazbe i plesa Istre, koja će se održati u rujnu. Tako je, ove godine odlučili smo se na rujan iz dva razloga. Prvi su velike vrućine u kolovozu, a drugi su, nažalost, evo, financijska sredstva koje su od ove godine počela kasnije stizati zbog ove uredbe ministarstva. Smatramo da će i rujan isto naći jedno dobro prihvaćanje od strane publike, s obzirom da se sve više manje manifestacije ovoga tipa dešavaju kroz lipanj, srpanj i kolovoz, pa evo, odlučili smo malo dati prilike možda i u nekom drugom mjestu. Nakon i u drugo ove smotre vrijeme. U Barbanu očekuje nas smotra u Svetom Lovreću 16. srpnja, potom 30. srpnja u Labinu, odnosno na Dubrovi, i 13. kolovoza ove u smotre Pazinu. Su zamišljenje kao predstavljanje istarske tradicijske baštine, sakupljanje blaga, prezentacija, očuvanje od zaborava, prenošenje na one mlađe naraštaje i oživljavanje ovdje možda nekih zaboravljenih plesova, kanta na tanko i dabelo, koje je uvršteno na UNESCO u reprezentativnu listu nematerijalne baštine čovječanstva. Ovo su programi isključivo za srednjoškolski uzrast i starije, zbog čega smo se odlučili i za organizaciju male smotre folklora Istarske županije, ove godine održana u svibnju 2. takva smotra, gdje smo odlučili onda predstavljati samo podmlatke kulturno-umjetničkih društava. Dakle, oni imaju smotru samo za svoj uzrast. Očekujemo da će program trajati oko 2 sata.